Krovni centar za socijalno podučavanje danas 12.9. u Osijeku organizira konferenciju kao završnu aktivnost projekta Nasilje ne hvala. Želio bih dobrodošlicu svima koji ste danas odvojili vrijeme da budete, odnosno da sudjelujete u konferenciji, u radu ove konferencije pod nazivom Nasilje ne hvala. U okviru projekta provodili smo 4 glavne aktivnosti. Prije svega smo započeli sa obrazovnim aktivnostima, potom smo radili kreativne aktivnosti, konferenciju kao krunu svih aktivnosti i naravno kroz cijeli projekt promociju projekta, odnosno takozvanu javnu kampanju. A glavni cilj projekta bio je promovirati i raditi na prevenciji nasilja među mladima. Edukativne aktivnosti ovog projekta obuhvatile su zapravo 2 teme. Jedna je tema bila vezana za prevenciju nasilja, kako ih prepoznati, što i na koji način raditi kad prepoznamo nasilje, dakle raditi prevenciju. A drugi dio ovih edukativnih aktivnosti odnosio se na volonterstvo, odnosno na koji način volonterstvo može služiti kao alat u prevenciji nasilja. Kao voditeljica radionica uvodu volonterstva na kojima je sudjelovalo 30 mladih, po 10 iz svake županije u kojoj se projekt provodio. Čast mi je bila upoznati te mlade ljude koji uistinu imaju ideja, žele dakle dati te svoje ideje, pretočiti, dakle pokazati zajednici i nesebično pokloniti svoje slobodno vrijeme volontirajući. Nadalje, tijekom projekta 6 kreativnih tipova radionica smo provodili na području sve 3 županije. Započeli smo s video radionicama na području sve 3 županije, a potom su slijedile pojedinačne radionice u Vukovarsko-srijemskoj, poput DJinga i breakdansa, zatim u Osječko-baranjskoj poput dramske radionica i u Sisačko-moslavačkoj županiji glazbene radionice i radionice umjetnosti. Cilj nam je danas predstaviti sve ono što je napravljeno u okviru aktivnosti, projektnih aktivnosti, dakle tematski uradci na temu prevencije nasilja među mladima. Konačni rezultat naših dramskih radionica bila je predstava pod nazivom Nasilje ne hvala, koja je prikazana u Osijeku u dječjem kazalištu. Zadovoljni smo posjećenošću publike, glumci su zadovoljni, predstava je bila izvrsna, dobili smo pohvale. Biće mi bolje kad ne bude takozvanih prijatelja koji iskorištavaju nečiju lakovjernost i naivnost. Kada ljudi budu bili ravnopravni i tolerantni prema osobama drugčijim od nas. Kad smo došli prvo su bile te radionice, bilo je strašno puno priča o nasilju i jedno su govorili i o vlastitim iskustvima i o iskustvima koje smo samo gledali, a nismo ništa napravili. To smo isto bacili u našu predstavu i s time smo biti htjeli pokazati samo ljudima koliko je danas zapravo nasilje, koje su najaktualnije vrste nasilja i mislim da smo jako dobro predstavu s time napravili, tako da, eto, to je to. Stekla sam nove prijatelje, razvili smo dobre odnose, učimo zapravo kako graditi bolju budućnost u zajednici i još time pokušavamo potaknuti mlade ljude, znači da razmišljaju pozitivno, da budu pozitivni i da ne vrijeđaju jedni druge, jer to uopće nije potrebno. Pa dobro društvo, jako dobra profesorica i super zabava, sve, sviđa mi se sve. Ovakva iskustva bi trebali svi isprobati, stvarno. Ko ste vi u ovoj priči? Moje ime je Goran. Jedna od mnogih radiona koja uključuje glazbene i slične, video radione, naša konkretna umjetnička. Odabrali smo kiparski medij zato što nam se činio najzgodnijim, malo neobičnije materijale ko što je stiropor, ko što se može vidjeti, da se ne bavimo nekim klasičnim stvarima, da zainteresiramo mlade koji umjesto da se bave lošim stvarima, ipak da ih skupimo na jedno mjesto i radimo neke konkretnije stvari koje će im možda i biti zanimljivije. Po svojim skicama svako individualno radi i stvaramo.
i gradimo prema završnoj izložbi u sklopu projekta. Evo, družimo se i na duže vrijeme i to je jako lijepo i upoznamo neke nove stvari i tako. Mislim da je korisno za mlade, bolje i to nek da vise stalno pred kompjuterom ili na internetu, bolje da tak se nečim bave. Mladi umovi u stvari mogu svoju maštu potrijebiti u umjetnosti, a ne u nečem lošem kao što je nasilje. I vrlo je bitno imati više ovakvih projekata zato što se ljude miče i mlade osobe se miče sa ceste i sudjeluju u nečem što će pomoći u razvitku današnjeg društva. Ja sam Daniel Gaža, voditelj radionice breakdansa u sklopu projekta Nasilje ne hvala. Okupili smo lijepi broj članova, zabavili smo se, naučili smo mnogo toga. Budući da je breakdance nastao iz uličnih tuča, uličnih borbi, pa je pretočen u ples koji djeluje možda nasilnije nego što sam ja navikla da ples izgleda. Tako je ova radionica pokušala skupiti to nasilje koje postoji na ulicama, ne samo našeg grada, nego mnogih drugih, i napraviti od toga nešto kreativno, nešto lijepo. Zovem se Dario Čerenko i voditelj sam glazbene radionice u okviru ovog projekta Nasilje ne hvala. Cilj je napraviti jednu pjesmu koja će se vrtiti, nadam se, na radiju u sklopu te radionice i koja će dakle zadovoljiti tu temu, jel, nasilje ne hvala. Pa glazba dakle može puno utjecati, naravno, jer imamo primjer i puno glazbenika koji su uspjeli pomiriti razne sukobe i tako dalje. Imate primjere John Lennona, Bob Marleya i sličnih glazbenika. Naravno, glazba utječe na emociju i mislim da tako može utjecati na, recimo, protiv nasilja i u ovom projektu u kojem mi sudjelujemo. Ova pjesma koju ćemo izvesti je vrhunac glazbene radionice, to jest naše djelo koje će prikazati tu glazbenu radionicu sa temom Nasilje ne hvala. Svi uradci koji su nastali na radionicama kreativnog tipa zapravo su usmjereni ka podizanju svijesti kod javnosti, prije svega kod mladih, dakle afirmativni su i žele potaknuti druge mlade na aktivno uključivanje, kako bi sami zapravo mogli uključiti se u neke nove aktivnosti i prepoznati ovaj oblik aktivizma kao poticajan za prevenciju nasilja. Tijekom projekta provodila se javna kampanja. U okviru ove kampanje radile su se niz aktivnosti, a to je prije svega promocija TV spota koji je nastao iz video radionica, zatim jedan radio džingl, ali isto tako i svaka aktivnost javnost je bila informirana putem medija koji su direktno ili indirektno sudjelovali u ovom projektu. A druga stvar koja je također vrlo bitna za ovu konferenciju jeste kroz zajedničku raspravu pokušati dati neke preporuke, odnosno smjernice za daljnji rad na području prevencije među mladima. Dakle, sudionici radionice za koju smo odabrali metodu Well Cafea, za svaku svoju dobru ideju koju ćemo mi kasnije preformulirati u preporuke, mogu dobiti nešto sa ovog popisa kafe menija. Mi zapravo brainstormamo kreativne ideje, pokušamo to zapravo kroz smijeh pridonijeti, znači ne nasilju. Zapravo moramo naučiti emocionalnu inteligenciju, bolje se sporazumijevati i bolje komunicirati jedni s drugima, da bismo bolje mogli zapravo preventirati to nasilje. Samim nekakvim agresivnim pristupom prema pitanju nasilja mi zapravo koristimo istu strategiju kao da se s nasiljem borimo protiv nasilja. Znači za te naše akcije ostaće nasilje. Red je da se počnemo baviti time da zaista idemo u onu samu srž prevencije, a to je zapravo da stvorimo modalitete
postupanja, promjenu vrijednosti i da to radimo na generacijskoj razini. Znači, iz generacije u generaciju. A to možemo jedno sa mladim roditeljima, davajući njima podršku, raditi na programima za rad sa mladima. Dakle, upravo ovo što ovaj projekt nekako i promovira i ja se nadam da će nastaviti u tom smjeru. Nositelj projekta Nasilje ne hvala bio je Proni centar za socijalno podučavanje, a partneri koji su sudjelovali sa 3 županije bili su Centar za socijalnu skrb Sisak, Volonterski centar Osijek, Mirovna grupa Mladih Dunav te Koordinacija udruga Mladih Sisak. Projekt je financiran sredstvima Europske unije, sufinanciran sredstvima Ureda za udruge Vlade Republike Hrvatske te međufinanciran sredstvima Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva. Druga boja kože, nema veze, furam svoj stil koji nije bez veze. Stop nasilju među nama mladima, yo, nasilje je loša stvar koja nas ne zanima. Nasilje, ne hvala.